RTL televizija. On je novi igrač ovog mladog tima, do pobjede će doći uvijek skupa s njima. Dok loptu šalje nekom dalje ili je prima, on želi igrati sa svima. Nije teško to, kažu lopta prijatelje, uradit s njom. On može baš sve jer ide to, kad složan je tim i gol želi srcem svim. Zna, ta dok sebe da, jer pravi igrač je on. Kad si dobar, biti hrabar je lako. Kad si dobar, biti hrabar je lako. Bože, molim te, spasi mog djeda i baku. Molim te. Učinit ću sve što budeš tražio od mene, ali molim te, usliši moju molitvu. Podnijet ću i najveće nevolje, obećajem. Bože, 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 Bože! Izgubio je djeda i baku u jednom danu, a baš mi ga je žao. Čini se da nema nikakve rodbine. Što će sada biti s njim? Santana! Santana... Amen. Santana! Santana! Santana, bog nogometa! Ja sam nogometni bog. Nisam ja nikakav bog. Ja sam nogometni robot. Carlos Santana, kako je on smiren i vješt igrač. Moram pripaziti na njega u drugom poluvremenu.
Trenutni rezultat utakmice između ekipa Brankosa i Dominga je 2-1. Upravo započinje drugo polovrijeme. Sada ćemo vidjeti da li će Tsubasa Ozora dovesti ekipu Brankosa do pobjede ili će nogometni bog Santana promijeniti tijek utakmice. Tsubasa Ozora dobiva loptu i dribla ka golu. Gol, Tsubasa, samo naprijed. Bravo, bravo. Značat će! Zaustavi ga! Napravio je fintu desnom nogom i na kraju put je udarac gol lijevom! I gol, nevjerojatno pa ovo je gol! 3-1, Tsubasa je dao gol! Tsubasa je uhvatio odbijenu loptu i uspio postići podenak! Ovo je hat-trick za mladu desetku Brankosa, Tsubasu Ozoro! Inače on je prvi japanski nogometaš u redovima Brankosa, ali nije uopće loša, ne! A Tsubasa je zaista ozbiljno shvatio ulogu u ovom timu. To, majstore. Tsubasa. S druge strane mora se priznati da Santana danas baš i nije učinkovit u ekipi Dominga. Obično bi do sada već dao nekoliko golova, mislim, barem nekoliko. Da vidimo da li će bog nogometa Santana uspjeti uhvatiti korak sa Tsubasom Ozorom. Leo, pripremi se! Razumijem. Ti dobro znaš što ti je činiti, zar ne? Naravno, igram sa Santanom još iz dana nogometnog kluba škole Eskoliša iz Barla. Imali smo 7 godina. Zašto to tebi ide tako lako? Jednostavno je. Moraš biti prijatelj s loptom. Biti prijatelj s loptom? Aha, nogometna lopta je moj prijatelj. Ja sam Leo. Ja sam Santana. Carlo Santana. Drago mi je. I meni. Može još jednom? Može! Santana i ja smo od tog dana postali ne samo dobri timski kolege, već i prijatelji. Santanin pogled nekada nije bio tako hladan. Idemo! Santana! Leovo, odlično dodavanje Santani. Hoće li sada gađati na gol? Vratite se! Santana? Mislim, ovo je nevjer, ovo je stvarno uvreda. Santana se tehnicirajući vraća na teren. Ovo je bezobrazno. Što je sad ovo? Što je ovo? Nemojte samo stajati i gledati. Uzmite loptu, navalite na njega i uzmite mu loptu. Idemo! Santana, što on to sada izvodi? Santana šalje loptu naprijed, to je dobra prilika za Domingo. Santana! Sada Leo vraća loptu, Santana će gađati gol. Nisam siguran koliko je to pametan potez jer se nalazi na 60 metara od gola. Wow, ovo je dugi leteći poseban udarac. Prati loptu! Nije dovoljno dobro, moraš pratiti loptu! Uvijek prati loptu, Tsubasa! To je gol! To je kakav veličanstven udarac! Ovo je dokaz da je Santana
malo truda i treninga da savladam leteći poseban udarac, a Santana je to obavio kao šale. I rezultat je 3-2. Ekipi Dominga je potreban još jedan gol kako bi izjednačila rezultat. Santana je postigao udarac Tsubasinim letećim posebnim udarcem. Udarcem koji pada dijagonalno točno pred gol. Publika je doslovno zapanjena. Velika, velika utakmica. Santana, samo tako naprijed! Tsubasa! Roberto! Santana je postigao oba gola Tsubasinim udarcima. Njegove kotrljajuće škarice su slijedila nakon Tsubasine škarica, a leteći posebni udarac sa 60 metara nakon Tsubasinog letećeg posebnog udarca. Santana nam pokušava reći da je bolji od Tsubase. Roberto, pa reci, zar nije malo prebezobrazan? Način na koji igra stvarno, ja ne znam šta bi rekao. Tako je. Želi pokazati Tsubasi da je bolji od njega. Opasan je protivnik ovaj Carlos Santana. Radojem se što imam priliku igrati protiv njega. Upravo sam zbog toga i došao u Brazil. Upravo sam zbog toga i došao u Brazil. Zbog takvih igrača. Ekipi Dominga je potreban samo još jedan gol do izjednačenja. Izgleda da su sada osjetno živnuli. Nadam se da će moj tim uspjeti izdržati. Dobro se držimo, Pepe. Domingo ne može pobijediti Brancos. Molim? Najprije Santana mora shvatiti da nogomet nije sport samo za jednog čovjeka. Ako to ne učini, Domingo nema nikakve šanse. Brancos je ipak bolji. I Leo je ukrao loptu. Ovo je bila fantastična finta, fantastična. A Santana je uvijek tako hladan i smiren. Neki ga čak zbog toga nazivaju nogometnim robotom. Mislim... Santana nije nikakav robot. To nije istina. Bog je onoga dana skinuo osmijeh s njegova lica. Izgubio je djeda i baku u istom danu. Čini mi se da nema nikakve rodbine. Mrzim te! Mrzim te! Santana! Gospodine Barla! Carlose, od danas ćeš biti moj sin. Djed Eduardo i baka Katerina su bili moja jedina rodbina. Oboje su umrli. A osim toga, oni ti nisu bili prava rodbina, zar ne? Ha? Carlose, tvoji su te roditelji ostavili na ovom stadionu još kao bebu. Lažete. Sigurno laže! Sigurno laže! Ma pitaj bilo koju odraslu osobu u gradu, svi će ti reći da nemaš nikakve roditelje. Ostavili su te na stadionu, Carlose. Ostao si sam na svijetu. Ostao ti još samo nogomet. Pa zar ne želiš postati profesionalni igrač? Pa ti voliš nogomet, zar ne? Postaneš li moj sin, moći ćeš igrati nogomet koliko ti srce želi. Naći ću ti dobrog trenera koji će od tebe napraviti pravog profesionalca. Važi? Santana!
Zar misliš da ćeš ovako postati profesionalac? Ha? Hej, kako se to ponašate prema njemu? Daj bići se. Ovo se tebe ne tiče. Jasno? Ovo nije u redu. Ja i on igramo u istom timu. Ne smijete se tako ponašati prema Santani. Zašto mu ne dopuštate da ide u školu? Ha? Zbog čega? Za će ti? Hoćeš da ti opalim šamarčinu? Leo. Leo, pusti ga na miru. Tako treba, tako. Postaće najbolji nogometaš na svijetu. Neće mu biti potrebno nikakvo školsko znanje i nikakvi osjećaji. On će biti moj robot. Zar još uvijek jedeš? Ovo je raspored vježbi za sutra, jasno? Što to radite? Morat ćeš odmah zaboraviti na to. Moraš misliti samo na nogomet. Postaćeš nogometni robot. Nogometni robot? A roboti nemaju ni osjećaja ni prošlosti. Roboti samo slušaju zapovjedi. Santana, postaćeš nogometni robot. Djede, bako, ja ne želim postati robot. Molim te, Bože, pomozi mi, izvuci me odavde, molim te. Molim te. Vodim te odavde, Santana. Leo! Leo! Pričekaj, bacit ću ti uže. I Marko i dečki su tu. Ozbiljno? Naravno, pa prijatelji smo. Za mnom. Santana! Ovamo! Dečki! Dakle, ovo je prelilo čašu. Carlose, sad si stvarno pretjerao. Vraćaj se u svoju sobu. Trči, Santana! Leo! Carlose, pa jel ti je jasno da ti ne možeš pobjeći od mene? Roditelji tvojih prijatelja rade u mojoj tvornici. Mogu ih otpustiti kad god hoću. Njihovi životi ovise o meni. Carlose, pobjegneš li, tvoji će prijatelji ostati bez obitelji. Dakle, što ćeš odlučiti, Carlose? Da te čujem, Carlose. Moji roditelji, djed, baka, moji prijatelji, svi oni. Santana je moj prijatelj, on nije vaš rob. Santana, idemo. Santana! Santana! Bog mi je sve njih uzeo. Čini mi se da Bog želi da se posvetim nogometu. Vratite se doma, dečki. Od sad mi više niste prijatelji. Niste mi prijatelji. Santana! Nogometni robot. Ne trebam nikog osim lopte.
Santana se tada zatvorio u svoj okrug. Santana će gađati. Gol, gol, nevjerojatno, gol, rezultat je 3-3. Ekipa Dominga je napokon izjednačila. Postigao je pogodak, a nije se ni nasmiješio. Pa uživa li on uopće u nogometu? Santana, ja ću ti pokazati kako je nogomet lijep. Ti ćeš mene učiti što je nogomet. Santana, on se smije. Idemo, dečki! U napad! Znam da je snažan i vješt igrač, ali ipak bi trebao imati više povjerenja u svoje suigrače. Neću dopustiti da me takav igrač pobjedi. Basa, u napad na gol! Ti mene misliš naučiti igrati nogomet, a? Što kažeš na to da ja tebi sada pokažem samo dio od onoga što znam? A? Tsubasa, tvoje se želje neće ostvariti. Niko mene više ne može naučiti ništa o nogometu. Uništit ću sve tvoje bludne snove. Brzo ćeš se vratiti tamo odakle si došao. Hvataj ovo, Tsubasa!